Workflow i Mnemo su sada sastavni dio Panteona. Nakon više od jedne godine testiranja unutar Data Lab grupe i kod testnih korisnika, modul je zreo za širu upotrebu. Pripremili smo tipične poslovne procese sa kojima se susrećemo u svakoj kompaniji. Zaključak godine, obračun PDV-a itd. i uključili ih u web servis odakle ih možete preuzeti. Pogledajmo primjer kako će Panteon Workflow voditi korisnika u njegovim zadacima. Iz web servisa prvo preuzimamo poslovni proces za zaključak godine. Zaključak godine se obično obavlja jednom godišnje. Ono što ne radimo svaki dan, zaboravimo. Zato nas kroz zaključak godine lako vodi Workflow. Prvo vidimo žutu liniju odmah ispod glavnog menija. To nam jasno govori da nas vodi radni proces i šta program očekuje od korisnika. Korak po korak unosimo potrebne parametre u polja označena crvenom bojom i tako ispunjavamo zadatke. Ako naiđemo na problem ili grešku koju treba da ispravi neko od naših kolega, možemo ga obavijestiti putem e-maila iz samog Workflowa. Ovdje je potrebno zamoliti kolegu za pomoć oko nepotvrđenih kompenzacija. U Workflow smo dodali cijeli paket integracije sa Panteonom. Na liniji sa alatima nalazimo Panteon objekte koji se mogu koristiti u Workflowu, kao i veliki izbor programskih alata. Pogledajmo primjer Workflowa gdje želimo obavijestiti kupce o hitnom povlačenju određenog artikla. Prvo pripremimo Word template sa tekstom i smjestimo ga u Mnemo. U Aresu potražimo kome i kada je proizvod prodat. Ove varijable koristimo u pretraživanju čije rezultate kao skup podataka prenosimo u Word. U Workflowu koristimo komponentu Word Mail Merge i odabiremo artikl o kojem želimo obavijestiti kupce o povlačenju. Odaberemo mogućnost izrade dokumenata kako bi se osiguralo da se kreirana pisma, osim ispisa, također čuvaju u sistemu arhiviranja u odgovarajućoj klasifikaciji.